Jeste li primijetili kako je od euforije u Kodinama i hvaljenja igrača koje je doveo Zvonimir Boban došlo do toga da se već nakon par tjedana zaziva Bobanov odlazak, smjena trenera i dovođenje novih igrača? A sve je, kao i obično, počelo preko medija. Postoji odabrano društvo koje ranijih godina uvijek par dana prije Dindamovih europskih utakmica počne s natpisima kako je neki ključan igrač dogovorio transfer. Petković se prodao 1000 puta. Ivan Ušec, Livaković, Gvardiol, Šutalo, svaki put prije ključne utakmice. Ove godine Petković par dana prije prvenstva radi intervju u kojem kao odgovara na Bobanove laži i manipulaciju. Zatim uz Bobana popljuje i naruši psihu Stojkovića. Od tog dana Stojkovićeva forma ide prema dolje. Je li to slučajno? Mjesec dana je šutio, a onda baš prije prvenstva napravio intervju. Kako je Dinamo krenuo dosta dobro u sezonu, i u prvenstvu i u Europi, počelo je laganim peckanjem najvažnije pozicije, one vratarske. Krenuo je novi poredak u kojem treba poremetiti psihu Ivana Nevestića. Utakmicu po utakmicu došli smo do toga da je forma psiha Nevestića potpuno pala. Čovjek se doslovno boji primiti loptu rukom. Lošom formom vratara dolazimo do toga da obrana više ne izgleda dovoljno hrabra jer iza sebe nemaju vratara na potrebnoj razini. Sljedeći na redu bio je trener Kovačević. Nije dovoljno stavljao 16-godišnjeg Varelu u igru i već su krenuli otrovni natpisi. Javljaju se menadžeri, razni stručnjaci. Zašto taj klinac ne dobiva priliku? Trener Kovačević je previše dobar čovjek i očito u nadi da se ne zamjeri nekome počeo je češće stavljati Varelu, a jedini smisao tog Varele je da se što prije proda u Barcelonu. Po meni, taj više ne bi trebao igrati za Dinamo. Dok jedan mudražija ne dobiva priliku kao dokazan HNL igrač, klinca se gura da što prije bude dostojan Barcelone. Sličnu stvar vidjeli smo i s Bellinijom, dječakom koji ima kvalitetu u nogama, ali građen je kao dijete. Vidjeli smo natpise Bellinio nezadovoljan jer ne igra Premier League kup. Opet se javlja bara, sve je već viđeno. Uz medijsko potkopavanje ekipe dolazi do pada forme, loših izvedbi, potenciraju se svađe unutar ekipe, sad kreću pritisci da se smijeni Mario Kovačević. Samo par mjeseci ranije Zvonimir Boban je najavio da kreće u projekt. I sad vi meni u komentarima recite kakav je to projekt koji nakon 2 mjeseca, 12 kola, traži smjenu trenera. Došlo je jako puno igrača. Od trenera se očekuje da igra standardnih 11, a da istovremeno igraju svih 25. I da se nikome ne zamjeri. Ajde sad vi mene u komentarima recite kako je to moguće. Tko to može napraviti? I sad, kao šlag na tortu, javljaju se Bandićevi i Mamićevi ljudi, koji imaju medijskog prostora. Počelo je prozivanje Bobana, stranke Možemo, kao da to ima s nečim veze, kako bi se još više destabilizirao klub i kako bi od svega napravili cirkus. Uz medijsku paljvu i manipulaciju okreću puk prema kriminalcima koji su pobjegli iz Hrvatske i izazivaju njihov povratak. Nije prvi put da se radi tako nešto. Pokušava se klub destabilizirati već 3. sezonu kako bi se napravilo sve da jedan drugi klub konačno dođe do trofeja. Iako i ove sezone su pokazali kakvo korist ima Hrvatska liga od njih.